Velikoj vijećnici grada Dubrovnika održan je drugi sastanak savjetodavnog vijeća projekta Poštujmo grad ili Respect the City, čija je svrha pozicioniranje Dubrovnika kao međunarodne destinacije održivog i odgovornog turizma. Na dnevnom redu se uz ostalo našao prikaz i evaluacija provedenih kratkoročnih aktivnosti i mjera ovog projekta, kao i predstavljanje srednjoročnih i dugoročnih aktivnosti, a predstavljen je i vizualni identitet projekta. Parking Radeljević otvoren je prije nešto više od godinu dana, a koliko je važan za poslovnu zonu, dovoljno govori broj vozila koja su tamo parkirana svakog dana. Naplatu parkinga u ovom dijelu vrši Sanitat, a svoja vozila tu mogu ostaviti korisnici pretplatničkih karata za drugu i treću zonu. Uz radove u Vukovarskoj vozači imaju sve manje mjesta za parkiranje, no iz gradske uprave najavljuju uskoro će se stanje bitno promijeniti. Poslovna zona, ona će u iduće dvije godine u potpunosti biti riješena. Ne samo da će biti riješena, nego će to biti mjesto gdje će i naši gosti moći parkirati i odtud ići u povijesnu jezgru, odnosno u grad. Ono što je važno za reći, prvi projekt na kojemu radimo je projekt garaže iza zgrade OTP-a i zgrade Raiffeisen banke. Tamo ćemo napraviti veliku garažu sa preko 400 parking mjesta. Na stazi Mirinovo u ne baš idealnim uvjetima održana je 16. nagrada Raguza Racinga, posljednjeg autoslaloma sezone. Pobjedu je odnio član autokluba Župa Dubrovačka Mario Barović, koji je prošle godine po izboru Hrvatskog auto i karting saveza izabran za najuspješnijeg vozača godine. Autoklub Raguza Racing nakon 6 godina ponovno je bio domaćin utrke na stazi Mirinovo, a sama utrka okupila je 39 vozača i vozačica iz cijele Hrvatske. Spretnost, brzina auta, možda malo sreće, okrenula se kiša, da je bilo prvu trku polu suho, sad sam imao nekih čunjeva i tako, ali moraš malo sreće imati sportske u ovom svijetu. Manje od mjesec dana prošlo je od kada je pompozno javnosti predstavljen sada već bivši igrač malonogometnog kluba Skvera, Jonathan Bruno Santiago, poznatiji kao Moreno. Kako tvrdi predsjednik kluba Željko Raguž, došlo je do raskida ugovora zbog nepoštivanja suigrača i trenera. Zamjene za sada nema, a Raguž ističe kako je kadar igrača za sada dovoljno dobar. Sutra od 18.20 budite uz Dubrovačku televiziju i emisiju o zdravlju Zdrav grad, zdravog duha, dok od 19 sati možete pogledati vijesti iz kulture u emisiji Kulturinfo.